Igrači tankiraju trenera i to je sad više nego očito. Ali tankiraju li samo trenera ili tankiraju cijeli klub? Provlači se teza oko nediscipline nekih igrača, kašnjenje na treninge, nezalaganje, osjećaj odbačenosti itd. Ako pogledamo neke od odbačenih, mogao bih se složiti s razlozima zašto se tako osjećaju. Najsvježiji primjer je Noa Mikić. Klub koji je ostao bez i jednog desnog beka. U seniorski sastav zove igrača koji je prošao pripreme sa seniorima, znači igrao je već utakmice za seniorski sastav. U 3 utakmice ne da ne dobije šansu, nego se nije niti zagrijavao. Mudražija milion puta prožvakana tema. 3. strijelac lige prošle sezone, Dinamovac u duši, domaći dečko. Dobila prilike na kapaljku, a kad ih i dobije, najčešće je kad je utakmica ili riješena ili ostalo tako malo do kraja da se ne stigneš ni zagrijati na radnu temperaturu. Kad smo kod milijuna, Marko Soldo je plaćen Osijeku €1.000.000 kako bi ga otkupili nazad od konkurenta, a za nagradu je dobio 2 ulaska u sudačkoj nadoknadi vremena. 2 ulaska u nadoknadi. I sad, kako da ta trojica igrača kažu da su dio momčadi kad je očito da im trener ne vjeruje? Tko će sad motivirati Mikića da ostane u klubu kad trener radije stavi na desnog beka igrača kojeg je već 2 puta popljuvao nakon utakmice i rekao da nije dobro odigrao na beku? Ako pogledamo posljednje 3 utakmice, gotovo svi golovi su pali preko desnog beka. Po meni, još jedan veliki problem ovog sastava je Benacer. Preskup igrač koji ima za Dinamo nevjerojatno veliku otkupnu klauzulu, s obzirom na plaću koju je imao u Milanu, vjerujem da Dinamo njemu isplaćuje velike novce. Za igrača koji igra samo HNL, puno previše. I tu se mogu javiti neki iskusni igrači koji igraju za crkavicu, ako gledamo koju plaću ima Benacer. Boban je nakrčan zlačinicu strancima i to mi se nikako ne sviđa. Prvo, pate domaći igrači. Drugo, stranci nikad neće izgorjeti za klub kao što bi domaći. Ima naravno iznimaka, ali rijetki su kao Dudu, Sudani i Sedlovski. Ako Boban ne smije ni Kovačevića, a sve više glasina da ga neće, barem do zime, kako će Kovačević sad postati vođa? Piše se po portalima da neki igrači neće preživjeti dan. Okej. Koji su to igrači i zašto se nije reagiralo s kaznama ako su se dešavala kašnjenja? Ja ne smijem kasniti na posao jer mi se odbije od plaće. I imam kaznu. A netko tko u mjesec dana zaradi više nego ja u godinu dana. Može? Isto tako se piše. Ako trener ostane, treba mu dati slobodne ruke. Znači li to da sad nema slobodne ruke? Jer neshvatljiva mi je ta transformacija od sigurnike trenera koji je bio u Varaždinu i Slavenu u ovog trenera koji se boji povući pravi potez. A ne vjerujem da toliko slijep da ne vidi probleme. U prijašnjem videu sam konstatirao da se traži standardnih 11, a opet da si more igrati. Možda je ta floskula, ali kako ćeš znati što imaš u ekipi ako ne daš priliku nikome osim odabranih 15? Treba li mijenjati trenera? Po meni, da. I to iz samo jednog razloga. Ako si 4 mjeseca bio Dobričina, koji sve rešava razgovorom, onda ne vidim način da preko noći postaneš vođa koji će im psovati sve po spisku i postati Hansi Flick. Trener koji je okrenuo Barcelonin mentalitet, zabranio cirkusansku odjeću, odredio kako igrači mora dolaziti u klub, na treninge, na utakmice, i rezultat se vidi. U Dinamu tek treba doći takav trener jer mislim da Kovačević to nije.